Dragi gledatelji, dobro vam jutro, dobar dan, ovisi kako kome. Vrijeme je, pošto je petak, za još jedno izdanje emisije Pretežno vedro, što nas posebno veseli, zato što smo tu među vama, zato što smo na ovoj prekrasnoj taraci, najljepšoj taraci u gradu i zato što ćemo se družiti iduća dva sata kad smo vam pripremili zaista lijep program. Evo, prošli petak smo se Ines i ja hvalili kako, od kako imamo ovu emisiju, je vrijeme pretežno vedro ili posve vedro, danas to baš i nije slučaj. Danas je oblačno. Malo pretegnulo na oblačno, ali nema veze, mi ćemo dobrim raspoloženjem, izvrsnim gostima ove oblake na koncu rastirati, sigurna sam. Da, puno nas gostiju očekuje u sljedeća dva sata, kao i obično svakog petka. Nadamo se da će vam biti zanimljivo, najavljujemo brojna događanja u gradu, a i šire, tako da ćemo vas pozvati da ostanete s nama u sljedeće vrijeme, da se družite i evo, da nam ovaj petak jutro što prije donese vikend. Tako je, ne znam, nama s ovom emisijom vikend nekako već počne. Čisto iz razloga što izađemo vanka i što smo tu s vama. Ostanite uz vaše male ekrane, budite uz nas iduća dva sata, ma budite vi svakako uz vašu Libertas televiziju uvijek, ali nekako posebno sad. Poštovani gledatelji, naša sljedeća dva gosta, zapravo prva dva gosta jutro su, vjerujem, itekako znana dva gospara od grada. To su Boris Njavro i gospar Tomislav Šuljak ili Dundo Pero. Obojici želim dobrodošlicu, hvala što ste nam došli. Hvala vama što ste nas pozvali. Prije svega moram, Boris, se vama uputiti čestitku, nagrada grada Dubrovnika, itekako je bilo lijepo čuti te vijesti kako je vaše ime spomenuto uz nju, s obzirom da ste suradnik Libertas televizije, nama je to bilo posebno drago. Hvala mlađi kolega i nasljedniče, ako Bog da. Pozdrav još jednom gledateljima i svima koji nas slušaju i gledaju. Dakle, nagrada je nagrada i bilo bi jako nepristojno i neistinito reći da nije draga. Nagrada, draga. Drago mi je bilo da je neko, evo, uočio sve te godine da se to radilo, zapisivalo, čuvalo, kako su rekli, da sam čuvar baštine i kulture i povijesti, na neki način čeljadi grada Dubrovnika. Hvala Patrici i njenoj udruzi i svima koji su me predložili i aplicirali, čujem da je toga bilo, i hvala ljudima iz komisije koji su me, evo, na kraju izabrali. Ponosan sam zaista što sam u dobrom društvu nagrađenih ove godine. Evo, sad mi Mario Bukvić, čuli smo se i čestitali. Posebno mi je čast što sam sa velikim fotografom Milom Kovačom, koji je zaista obilježio na svoj način fotografijom povijest i događanja, posebno na najgora ratna u Dubrovniku. Dakle, nagrada je nagrada i poticaj da se valjda radi dalje. Nadam se da ovu nagradu neće neki shvatiti kao kraj jedne moje priče. Ja ću ići dalje i bit će toga još, naravno. Osim toga, danas ćemo razgovarati i o vašoj knjizi Ulicama grada, koja će sutra biti predstavljena svim našim sugrađanima. Mi smo, eto, imali tu čast da smo govorili o njoj prije dosta vremena, kad je ona tek izašla iz tiska. Dakle, predstavljanje je sutra, tu važnu logu ima gospar Tomislav, to je Dundo Pero naš. Mi smo zanovili da vas možemo i tako zvati. Može, ja sam toliko privikao da se prije okrenem na Dundo Pero nego na Tomislave. Ali eto, beskreno se radim, hvala vam što ste pohvalili i gospodara, zato što dobiti nagradu grada Dubrovnika je zaista, kad je u pravim rukama, onda je to zaista velika stvar i mislim da on zaista, zaista zaslužio. A što se tiče knjige, jesam nekakav krivac, sukrivac, ali samo za one pogreške koje su unutra, jer vjerojatno iz moje već stare glave ne može uvijek se biti apsolutno točno. Pa onda kad budu te krivice, nemojte napada gospara, nego mene. Radujem se i naravno da će biti prezentacija knjige kako je dovoljno došla, jer vrlo je teško danas takvu knjigu sa tim obimom ipak izdati osnovno troško i mali su to pomoći, to je veliki trud, ali veliko značenje za grad, jer zapravo vremenom kako umiru, evo ja stariji i tako dalje, stvari se zaboravljaju i zaboravljaju se, što je najgore od najgorega, zaboravljaju se ljudi. Sretnete nekoga starca koji je nekad značio nešto, bio je ljudima, građanima, na jedan put on je jedna nepoznata osoba ili prolazite prostorom koji je ne znate čemu je služio, što je bilo. E sad onaj ko vrati toga čovjeka u grad, koji ga ponovno živi, pa on to je zbilja jedno veliko djelo. Eto, tako se ja tome radujem, pa onda čestitam mi jako stvar.
Evo, bori se uz gospodara Tomislava, kako, ko će još sutra biti na predstavljanju, kako će izgledati? Ma prvo molim te, mom dragom čuvaru baštine, gospodin Tomislav Šuljak, on zaista se prije okrene na Dundapero. Dakle, on je Orlando našega grada. Ja sam ga u jednom svom tekstu nazvao tako, on siđe sa svoga trona i s nama šeće u grad i uđiruje. I da nije bilo Tomislava Šuljka i još nekih dragih ljudi, Tomislava Kuljiša i Luka Paljetka kao savjetnika i sve te čeljade grada, ove knjige ne bi bilo. On je Orlando koji je sa mnom šetao i zaista mi je pokazao takve tajne po prvi put. Evo i saznali smo zapravo, zahvaljujući njemu, gdje je središte Straduna. To niko nije znao prije toga. Ima ta fotografija, točan podatak. Sad to koriste vodiči i hvala Bogu da je tako. U ulicama grada je zbir tih mojih rubrika koji su izlazili 9 godina i zaista sam obišao svaku ulicu, spomenuo. Jednom sam čak počeo brojati negdje do 3200 imena je spomenuto. To je nevjerojatno. Dakle, sutra u 11 sati, Kino Sloboda, mali spektakl o čeljadi grada. Kolarini, Jelica Čučević, Kaća i Barbara, klape su kaše i kolafijaka, jer maestrali se godinama već teško skupljaju i hvala im, ovo je jedna njihova varijanta. Luka Paljetak i Tomislav Šuljak će govoriti nešto o knjizi, a jedan tehnički spektakl, znači jedan spoj video zapisa, audio, mikseva i svega radi Miro Bronzić i Nikša Marić iz kinematografa. Hvala svima naravno na cijeloj toj priči, ja mislim da nisam nikog zaboravio, ekskluzivno najavljujem nešto. Sutra ćemo vidjeti jedan snimak velikog lika grada Tomislava Šeparović. U izvedbi. Važno je zvati se Tomislav. Da. Evo, tako da vjerujem da će sve biti dobro, veselo, ubrzano i sve će završiti, obećajem, za uru robe u podne idemo svi doma na obje. Pošteno. Okupili ste veliki broj ljudi i to su opet sve znana lica grada. Je, da. Da. Baš kako priliči uz ovu knjigu. Ovo je knjiga posvećena čeljadi grada koja voli još uvijek ovaj grad. A ima nas, hvala Bogu. Dundopero, ja ću sad tako, vi ste recimo iz jednog drugog vremena kad se u gradu i drugačije živilo i kad se prema gradu drugačije odnosilo, je li vi mislite da danas ima još uvijek ljudi koji toliko čute grad i koji ne zaboravljaju sve ono što je i kako je bilo? Ima još uvijek, Bogu hvala da ima još uvijek ljudi, jer čovjek se nekad zaleti pa reći ovo je sve propalo. Nije, svako vrijeme nosi novosti i teško se za novosti, na novosti priviknuti. One postepeno postaju sastavni dio života. Tempora mutantur et nosi tempora. Vremena se mijenjaju i mi sa vremenom. Prema tome i mi smo već nešto drukčiji. Zato je baš divno da ima ljudi koji se prisjećaju i starih vremena upravo onako kakvi su bili, tako da se ne zaborave. Inače, naravno da ima još ljudi koji vole, koji beskrajno vole grad. To je uvijek lijepo čuti, ali slutio sam taj odgovor, zato sam to i pitao, to sam želio čuti. Bori se da još dodatno zainteresiramo naše gledatelje da se sutra na otvaranju pridruže. Dakle, u knjizi ima puno zanimljivosti, puno možda o većem broju ljudi manje poznatih podataka, ajmo izdvojiti neke pikanterije. Ma, ovo je zapravo knjiga o čeljadi grada iz onog nekog skrivenog dijela grada, skrivenih ulica, kantuna, placeta i tako dalje. Tu je, na primjer, imate predivnu priču koju sam ja uspio načeti i zahvaljujući obitelji sa Grestanom i gospođi Dori o poljizima grada. U 4-5 nastavaka je cijela ta povijest. Tu su neki kantuni neznanice i nepoznanice grada koji mi je otvarao naš Dundapero, gospar Tomislav. Imamo predivni priča i najtužnije mi je bilo, to su me pitali, kad bi ljudi o kojima sam pisao tih 9 godina odlazili, partili, dakle, da budemo jasni, umrli, otišli od nas. Tu je priča o velikim likovima, ribarima, Čili, Milanu Čejeviću, neponovljivim. Tu je priča o Marku Brešković koji je otišao, da sad ne počinju farci, ti disco jockey iz Tezea, koji se ovo jedino i vjeverica, hvala Bogu, drži se iskakuće, a ovi drugi su nažalost otišli. Tu je cijela povijest sporta u gradu, dječjih igara, iza roka. Ja moram spomenuti svoje vodiče koji su me vodili kroz grad i navodim ih u toj zahvali. Zaista smo pokušali i gore do Svete Marije i preko Pelina i ispod Minčete smo išli. Zaista je džir do kraja. Ogolili smo onako iskreno s ljubavlju svaki detalj ovoga grada.
Mislim da je to najljepši način za završiti ovaj razgovor i još jednom pozvati naše gledatelje da vam se pridruže sutra, da nam se pridruže sutra. Hvala vam puno na razgovoru, želimo vam još duge godine čuvanja Bašine grada na radost svih nas. Od srca hvala. Mislave, hvala. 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 I ja ujedno i želim, kad već je knjiga tu, da je i čitaju. Eto, poštovani. Hvala. Eto, poštovani gledatelji, čuli ste naš poziv. Ostanite i dalje uz našu emisiju. Još će ovakvih poziva i najava itekako biti u sljedećih malo više od sat i pol. Dragi gledatelji, diljem Lijepe naše večeras je Noć muzeja. Bogat je program i u Dubrovniku, a osobito u dubrovačkim muzejima. Mi se tu nalazimo u blizini Kneževa dvora, zato je prigodno da o tome i govorimo ponajviše. Naša gošća je ravnateljica dubrovačkih muzeja, Julijana Brautović. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan i dobro vas našli. Evo, gužva je danas, vjerujem svima vama koji se spravljate za Noć muzeja. Jako je bogat program, s obzirom na da dubrovački muzeji imaju više sastavnica, onda se taj program samo množi. Tako je, tako je. Program je bogat, on se i ove godine odvija na naše četiri lokacije, dakle u Kneževu dvoru, u Pomorskom muzeju, u Etnografskom muzeju i u tvrđavi Reverin, gdje je naša arheološka izložba. On je posvećen obljetnicama, velikim obljetnicama, kao što je i tema ovogodišnje Noći muzeja. Započinjemo program u Kneževu dvoru na izložbi Orlando, simbol slobode. Tu izložbu koju smo lani otvorili smo produžili, evo, da uhvati Noć muzeja, tako da svi naši sugrađani koji možda nisu stigli ranije uspiju pogledati. Dakle, u sklopu izložbe bit će organizirana radionica čitanja stripa, intervju s Orlandom kojeg su isto lani izdali i radionica bojanja za naše najmlađe. Slijedi cijeli niz predavanja, zanimljivih predavanja, opet vezanih uz obljetnice Iva Vojnovića, o domu s Kristi ljekarni, to su zbirke koje mi čuvamo u našem kulturnom povijesnom muzeju, a koje su vezane, dakle, uz 90. obljetnicu smrti Iva Vojnovića i 600. obljetnicu osnivanja javne ljekarne, prve javne ljekarne zapravo na širem našem prostoru, Domus Christi. Slijedi predavanje našeg Điva Bašića o Richardu Lavljeg srca i otoku Lokrumu. Radimo radionicu izrade prirodne kozmetike, balzama za usne sa medicinskom školom. Cure su baš upravo u dvoru i vježbaju, izvrsne su balzami, svakako dođite, vidite kako ih rade i vjerovatno će vam i pokloniti. U Žitnici Rupi imamo dva programa, jedan je posvećen Ratku Zvrku koji je rođen u Konavlima u Drveniku, a navršavamo 100. obljetnicu njegovog rođenja. Riječ je o scenskom prikazu Šareni svijet Grge Čvarka. Slijedi također program posvećen Jelki Miš, velikoj donatorici dubrovačkih muzeja, povodom 145. obljetnice njenog rođenja. U Pomorskom muzeju imamo program posvećen prvom ravnatelju Pomorskog muzeja Josipu Luetiću, opet povodom 100. obljetnice njegova rođenja, i u Revelinu imamo program posvećen prvoj arheologinji dubrovačkih muzeja Spomenki Petra, koja je 60. godina prošlog stoljeća pokrenula prva sustavna arheološka istraživanja. Dakle, cijeli niz zanimljivih programa za svakojake i uzraste. Naravno, i ove godine imamo stručna vodstva kroz naše stalne postave, ali i izložbu Orlando. Surađujemo sa brojnim školama ove godine, to nas izuzetno veseli. Dakle, sa osnovnom školom Cavtac, sa osnovnom školom Lapac, sa osnovnom školom Marin Getaldić, sa medicinskom srednjom školom, kao što sam već rekla. Jedna je dobra atmosfera oko ove Noći muzeja i druge institucije. Puno je posla, ali uvijek je dobra atmosfera. Ove godine mi se čini nekako da smo svi prilično opušteni, surađujemo. Evo, i ljetne igre su nam posudile i opremu i kostime za ove naše igrokaze, scenske prikaze u Rupama. Libertas je i ove godine produžio najfrekventnije linije, šesticu i 1A. Evo, svi smo se nekako uključili, stvarno se radujemo. Lijepo je vidjeti kako je program koji je bogat posvećen dijelom i ljudima koji su gradili te ustanove i dali značajan doprinos. Tako je, pa dubrovački muzej nisu počeli juče, niti ljudi koji skrbe o baštini. Ja zaista mislim da je vrlo značajno posvetiti nekakve programe tim ljudima i s vremena na vrijeme se osvrnuti na sve ono što su oni napravili i čime su zadužili grad i nas kao društvo.
Program je, čuli smo, evo, bogat. Ja vjerujem da je bilo teško to sve pobrojati i zapamtiti. Međutim, s obzirom da je na više lokacija, ipak je složen tako da se na ključne dijelove može doći u svaki muzej, da se ne propusti ništa bitno. Pa je, neki program i traje zapravo cijelu noć. Recimo u Pomorskom muzeju je program dostupan cijele večeri, u Revelinu isto djelomično. Predavanja smo složili, naravno, da idu jedna iza drugih. Radionice smo za djecu probali složiti tako da se ne preklapaju. Naravno, neki programi se preklapaju, međutim, nikad se ne preklapa program namijenjen istoj, recimo, dobnoj skupini. Osim, dakle, evo, više lokacija, mislim da je svake godine sve više ljudi, dobar interes u građana, kako to vama iz, u muzejima izgleda? Pa zapravo je to dan kad mi primamo najviše naših sugrađana u muzeju. Mi smo nekako samom lokacijom najviše orijentirani, ili najviši broj naših posjetitelja su zapravo stranci, turisti. A ta noć muzeja je zapravo posvećena. Mi se posvećujemo građanima, oni se posvećuju nama i mi zaista u tom uživamo i nadamo se da oni to isto primjećuju i da je njima drago doći. Veliki je interes. Lani smo imali kišu, loše vrijeme, tako da je broj posjetitelja bio nešto manji, ali on se otprilike kreće od 5 do 7 tisuća posjetitelja, što je jako veliki broj za jedan grad koji ima 35 tisuća stanovnika. Tako da evo, očekujemo puno ljudi. Kažem, danas nam je vrijeme dobro, neće biti kiše, Libertas vozi, ja ne znam što vas može spriječiti da dođete u muzej. Eto, puno hvala na ovoj najavi, želimo vam dobru zabavu večeras. Hvala puno i vidimo se večeras, nadam se. Eto, dragi gledatelji, ostanite i dalje s nama i u nekim drugim muzejima, osim dubrovačkih, program je zanimljiv, pa ćemo najaviti i to, ostanite uz nas. Dragi naši, ostajemo u noći muzeja i dalje, ali odlazimo u Konavle. Odlazimo u muzeje i galerije Konavala, točnije Konavle je došlo k nama. S nama je mlada kustosica galerija i muzeja Konavala, Lucija Ljubić. Lucija, dobar dan i dobro nam došla. Dobar dan, hvala lijepa na poziv. Evo, kad govorimo o muzejima i galerijama Konavala, zaista je puno toga što možemo najaviti kad je noć muzeja u pitanju. Tako je, evo, potrudili smo se i ove godine. Otvorene će biti večeras sve naše muzejske jedinice i u svim našim muzejskim jedinicama imamo bogat program. Ovogodišnja noć muzeja posvećena je, dakle, nekakvim obljetnicama, cijeli smo nekako u obilježavanju, pa naš program, dakle, prati i tu ovogodišnju temu. Dakle, predstavit ću najprije program u Čilipima, u Zavičajnom muzeju. U 17 sati imamo dječju igraonicu, recimo Konavoskom poslovicom. A igraonica se nadovezuje na aktualnu izložbu minijature Konavoske mudrosti koja se bavi poslovicama. Pa evo, sve zainteresirane, dakle, dovedite u muzej i vaše najmlađe. Nešto kasnije, u 18 sati, naša muzejska pedagoginja Mari Stanović održat će predavanje sve naše godine, a tiče se, dakle, samoj povijesti Zavičajnog muzeja od vremena kad je ta građevina bila seoska štedionica do muzeja kakvog ga danas poznajemo. U odjelu za arheologiju u Pridvorju obilježava se 600 godina ulaska Konavala u sastav Dubrovačke Republike. Najprije ćemo u 17 sati imati radionicu za djecu gdje će se restauratorice pozabaviti, dakle, sa izradom glinenog posuđa i s time upoznati naše najmlađe. Zatim imamo predavanje kustosice Jelene Beželj Tragovima Dubrovačke Republike koje se nadovezuje na aktualnu izložbu Fragmentirani uzusi Sokola i na kraju predavanje povjesničara Marka Vodopije u vezi pada Dubrovačke Republike, dakle, na današnji dan 1808. službeno je ukinuta Dubrovačka Republika. I u kući Bukovac u Cavtatu također imamo program. U 17.30 je radionica za djecu. Doće nam limena glazba Cavtat. Ove godine njima 110. obljetnica. Donijeće svoje instrumente, pa evo, sve one koji su nekako tako glazbeno usmjereni, pozivamo neka dođu i upoznaju se. I ono nekako što nam je šlag na kraju, mogli bismo reći, to je također u kući Bukovac u 19.30 predstavljanje ove slikovnice koju sam donijela, dakle, Vlaho Bukovac, odrastanje jedan, to je, dakle, nova slikovnica, druga po redu, planiramo ih izdati 6, tekst je napisala Lidija Crnčević, ilustrirala je Nora Mojaš, a bit će na predstavljanju i Jelena Obradović Mojaš, pa evo, nekako to predstavljanje slikovnice i za velike i za male, eto, dođite nam.
Evo, primijetila sam da u ovom programu dosta se bavite stvarima za djecu i mlade. Dakle, puno radite na edukaciji. Pa radimo dosta s najmlađima, posebno su zato zadužene naše muzejske pedagoginje. Nastojimo te muzejske jedinice približiti mladima, da se tu nekako osjećaju doma, da tu uvijek navrate, da to nije nekakva institucija gdje se morate najaviti, gdje morate imati razlog, da im je to nekakva zabava i da im na nekakav njima blizak način pokušamo približiti sve ono što radimo. Ja bih napomenula i kako je jučer u Pridvorju otvorena jedna zanimljiva priča. Tako je, u klaustru samostana u Pridvorju otvoren je jedan prostor gdje iz Pridvorja možete virtualno zaroniti u podmorje Cavtata i uz pomoć nove tehnologije možete pogledati arheološko nalazište. Evo, temperatura mora je 13, ali evo, ovo je samo virtualno, tako da ne bojte se, dođite u Pridvorje, bit će otvoreno naravno danas, ali bit će otvoreno i ostalih dana, neću previše otkrivati, evo, dođite. Vi u muzejima ne mirujete nikako, vidim i ovdje ste zaista pripremili bogat program, zaista se isplati i vrijedi doći u Konavle. No, osim noći muzeja, osim ove priče o Pridvorju, što je još aktualno, što je u pripremi u muzejima i galerijama Konavla? Pa evo, ovo što za sada mogu otkriti, to je da će biti jedna izložba u kući Bukovac gdje ćemo nastojati javnost upoznati sa samom obitelji Bukovac. Dakle, ne nužno s onom njihovom slikarskom stranom, nego ćemo ih predstaviti zaista kao obitelj. Također, 18.5. imat ćemo bogat program za Međunarodni dan muzeja. Za nekakve daljne aktivnosti, vjerujem, bit će još prilike za najavu. Lucija, hvala, ne ostaje nam ništa drugo nego da naše gledatelje pozovemo da navrate u Konavle, da ih u idućim danima naravno posjete, ali i uvijek je nekako zgodno i lijepo prošetati do Konavala, pa ne trebate posjetiti ni muzeje ni ništa, nego jete samo uživat u krajolicima i u ljudima. Lucija, hvala još jedan puta, mi se vidimo već za nekoliko minuta, ostanite uz nas. Iz Konavala se vraćamo opet u grad i dalje ostajući u temi Noći muzeja. Teško bismo mogli najaviti program u svim muzejima u gradu i okolici, jer bi nam zato trebala ne jedna nego nekoliko emisija, ali svakako idemo do Umjetničke galerije u Dubrovniku, koja se opet proteže na tri lokacije. Naša gošća je glasnogovornica Umjetničke galerije u Dubrovniku, Magdalena Prkut. Magdalena, dobro nam došla. Hvala ti, Mislave. Evo, vaše tri lokacije pune programa za Noć muzeja. Što se sve događa? Tako, evo, i ove godine pripremili smo jedan bogat i zanimljiv, nadamo se, zanimljiv program za sve uzraste, dakle od onih najmlađih do malo starijih. Umjetnička galerija Dubrovnik, program započinjemo s jednom dječjom igraonicom, radionicom. Radi se zapravo, dakle, igraonici pod nazivom Maslin kutak za djecu. Naša će dječica zapravo uz kustosko vodstvo pogledati zapravo našu aktualnu izložbu i na samom kraju uz razne igrice i, dakle, kustosko vodstvo zapravo upoznati se sa likom i dijelom ovog našeg velikog dubrovačkog umjetnika. U 19 sati imat ćemo stručno kustosko vodstvo kroz Maslinu retrospektivnu izložbu povodom 100. godišnjice rođenja umjetnika. Evo, moram zapravo napomenuti da će dječicu kroz Maslin kutak voditi naša kustosica Jelena Taminđija, dok će, dakle, stručno kustosko vodstvo voditi doktorica znanosti Rozana Vojvoda, viša kustosica Umjetničke galerije Dubrovnik. Tako da, evo, imat ćemo, dakle, i za malo mlađe, ali i za one malo starije. A u 20 sati do rok parada, evo, moram reći, zaista četvrta po redu, evo, jedna zaista lijepa suradnja s udrugom Festa Dubrovnik i klubom Lazareti. Evo, ja vas sve pozivam, dakle, Umjetničkoj galeriji program od 18 sati, a u galeriji Dulčić Mosle Politika svi će posjetitelji naravno moći razgledati kroz cijelu večer našu aktualnu izložbu Josipa Mića pod nazivom Život u kutiji, kustosice doktorice znanosti Nataše Lah, izložba koja zapravo propituje život suvremenoga čovjeka na jedan vrlo, vrlo zanimljiv način. Evo, ako još niste, svakako dođite i pogledajte, a u 21 sat imat ćemo art quiz, evo, nadamo se jedna tako je, igra za velike, evo, jedna zapravo odlična prilika za zabavu, ali i provjeru znanja
očuvanja umjetnosti. To nam je dakle u 21 sat. Još uvijek se možete prijaviti, ostalo nam još malo mjesta. Tako da evo, ja vas sve pozivam, dođite, evo, budite s nama. Dakle, u 21 sat nam je Art Quiz, vodit će ga naša muzejska dokumentaristica Marijeta Radić. A u ateljeu Politika u 18 sati imamo još jednu dječju radionicu koju će voditi akademska slikarica Lena Kramarić. Evo, nekako s obzirom da je dakle tema zapravo ovogodišnje Noći muzeja, velike obljetnice muzeja, odlučili smo nju posvetiti povijesti našeg muzeja. Dakle, dječica će zapravo upoznati se s arhitekturom zgrade, poviješću samog muzeja, sa našom zbirkom, naravno, ukratko, budući da evo imamo bogatu zbirku od preko 2700 umjetnina. I na samom kraju zapravo prikazati svoju viziju naše ustanove. Eto, to je to što se tiče ovako jednog formalnijeg dijela programa. Ja vas sve pozivam zapravo da dođite i budite s nama. I imat ćemo još jednu, moram spomenuti da je Art Quiz nagrađivan, tako da evo još jedan, evo nadam se, ovaj poziv da nam dođete. I imat ćemo još jednu nagradnu igru koja je vrlo jednostavna, zapravo mogu je koristiti samo oni koji imaju društvene mreže, ali vjerujem da nas ima dosta. Vrlo je jednostavno, dakle morate se fotografirati na nekom od naših prostora u Noći muzeja, staviti hashtag MOMAD i zapravo fotografija koja osvoji najviše lajkova dobit će dizajnerski suvenir iz svoj izboru iz naše suvenirnice. Naša će publikacija biti na popustu od 50%, dakle tijekom cijele noći, a isto tako imat ćemo, evo još ponovno, dakle drugu godinu zapravo za redom, imat ćemo ovaj, jednu malu humanitarnu akciju, dakle prodavat će se izabrane publikacije po cijeni od 10 kuna, a cijeli prihod bit će doniran Dječjem domu Masline. Mi u Dubrovniku volimo tradicije, Noć muzeja je postala također jedna tradicija, čini mi se da je tradicionalan i tradicionalno dobar odaziv i da u umjetničkoj galeriji prođe dosta sugrađana baš u ovoj noći. Tako je, nadamo se da će tako biti ove godine, svake godine sve više i više, i evo, to nam je zapravo još jedan poticaj da svake godine zapravo pravimo sve bolji i bolji program. Ja se nadam da u tome uspijevamo, ali evo, dosadašnje godine su zapravo pokazale da evo sve veći broj ljudi zapravo pokazuje da evo smo na dobrom putu, tako da nadam se da će tako biti ove godine. Magdalena, od srca hvala na najavi, znamo da vas puno posla očekuje večeras, ali vam želimo i dobru zabavu. Hvala tebi Mislave, evo ja ću još jednom iskoristiti priliku i pozvati sve naše sugrađane da budu s večera s nama, dakle od 18 sati, evo dođite, imamo zaista, ja se nadam, zanimljiv program na sve tri lokacije, mi vam se veselimo. Eto, dragi gledatelji, kao što ste čuli, i sve sastavnice Umjetničke galerije u Dubrovniku otvaraju svoja vrata u ovoj noći, ali brojni drugi muzeji čije programe ne stignemo najaviti. U svakom slučaju, na internetu su sve informacije dostupne, a bit će i u nastavku našeg programa. U našoj emisiji Pretežno vedro zazivamo vedro vrijeme koje tako i nije baš, ali jedne zanimljive teme nas očekuju dalje. Budite s nama. Dragi naši, prošla nam je 11. ura i iz muzeja i galerija se pomalo mičemo i pričat ćemo malo o uspjesima u ruralnom turizmu. S nama je ovdje naša gošća Ana Knez iz OPG-a Knez iz Pobrižja. Ana, dobro nam došla. Hvala lijepa. Evo, napokon da ste nam stigli, čestitam na velikom priznanju. Naime, među 150 nominiranih za najbolji primjer ruralnog turizma u Hrvatskoj, OPG Knez osvojio je 3. mjesto, pa čestitam. Hvala vam lijepa, jako smo sretni i ponosni što smo osvojili tu nagradu. To je svakako jedan daljni poticaj za naš razvoj u budućnosti. Naravno da jeste. Evo, zanimljivo je to da vaš OPG postoji 2 godine. U te 2 godine osvojili ste 2 zaista lijepe nagrade. Jesmo, osvojili smo prošle godine nagradu u županiji, to je bila Zlatna naronča, 2. mjesto. Automatski smo bili prijavljeni za državno natjecanje Suncokret ruralnog turizma i evo, to je sad nedavno bilo da smo osvojili 3. mjesto. Tako da smo stvarno sretni i ponosni, nismo se nadali iskreno. Što je ključ uspjeha? Pa ja mislim da je ključ uspjeha jedno zajedništvo. Znači, naša obitelj koja marljivo i vrijedno radi, svakako taj posao sa puno ljubavi.
OPG Knez, odnosno Konoba na Pobrežu, nije jedan od onih primjera koje radi samo tijekom sezone, pa se preko zime i jeseni zatvori. Vi radite cijelu godinu. Tako, radimo cijelu godinu, jer 90% radimo sa našim ljudima. Oni su nam u stvari glavna skupina i svakako vjerujem da je to najbitnije. I nastojimo ponuditi sve najbolje, održati tu uslugu i dobru hranu, jer ipak oni su nam najvažniji gosti. Ovo je obiteljski posao, što je najvažnije. Vi imate jedno ime koje garantira kvalitetu, koje ljudi prepoznaju. No, odakle ideja i kako ste se odlučili krenuti u turizam i u uslužnu djelatnost? Pa to je u stvari bila ideja moga brata Marina. Nekako vidio se u samom početku u tom turizmu i ugostiteljstvu, to je i završio. Što se tiče mesarske djelatnosti, nažalost u Dubrovniku došli su veliki trgovački centri koji su nas male, ajmo reći, pojeli i teško je bilo održati tu kvalitetu. Premda mi još uvijek imamo mesnicu doma na imanju i to stvarno jako dobro radi, otac je nastavio raditi i svakako dobro nam dođe radi naše konobe i radi našeg OPG-a, tako da dobro ide. Moramo reći da se, da je možda i to ključ uspjeha, jer kod vas se pazi da je sve prirodno, da je sve kvalitetno. Imate i svoju stoku, je li tako? Tako, imamo svoje životinje, ovce, svinje, kokoši, imamo dva konja, kobilu, tako da trudimo se. Evo, još uvijek po gradu, ljudima je žao, isto koliko im jednostavnije ići u velike trgovačke lance, kupovati meso koje je namirnice općenito koje su u tim lancima i jeftinije, međutim ne znam se porijeklo, kvaliteta je neusporediva. Ja još uvijek čujem ljude kako im je žao, kako žale za onim starim vremenima gdje su mogli na svakom kantonu uzeti domaće. Kako izgleda ukratko ta priča o obitelji Knez, o mesarstvu? Vaš pradjed je započeo priču. Tako je, 1921. godine pokojni pradjed je otvorio prvu mesnicu u Staroj Mokošici i tu je u stvari krenula cijela priča. To se onda prenosilo s koljena na koljeno od pokojnog djeda, pana mog oca i Dunda. I evo, još uvijek smo u tom poslu i mislim da će to ostati sigurno i u budućnosti. Ja pretpostavljam da pradjed nikad nije mislio da će se turizam razviti iz svega toga, ali dobro, taj ruralni turizam je budućnost. Razvija se sve više i više. Gdje vi vidite budućnost svega? Pa mi svakako planiramo poraditi na smještajnim jedinicama na Pobrežju, znači u sklopu našeg OPG-a, jer vidimo da to stranci dosta traže. Da kad dođu gore osjete taj neki mir i spokoj i stvarno uživaju u tome. I mislim da će se u budućnosti puno više toga otvarati i raditi u tom smjeru. Kažete, najvažniji gosti, najbitniji gosti, ajmo reći, tako su naši domaći ljudi. No kako gosti stranci reagiraju kad dođu na Pobreže, ako ugledaju te životinje koje ste spomenuli, pogotovo kad dolaze iz velikih gradova gdje su im psi i mačke vjerojatno jedine životinje koje vide? Pa oni stvarno se oduševe, oni kad dođu, kad čuju taj crkut ptičica, nema gužve, nema auta, stvarno uživaju u tome i u obilasku samog imanja kad vidu te životinjice, druže se s njima, slikavaju, igraju, onda dođu kasnije naravno u našu konobu gdje mogu probati sve te domaće specijalitete. Evo Ana, hvala puno. Hvala puno. Vidimo se na Pobrežju. Ovo je, čestitam još jedan put, ovo je za sad sve. Nadam se da ćemo jednom imati priliku ispričati priču opširnije i o obitelji i o OPG-u. Hvala, pozdrav bratu, pozdrav cijeloj obitelji i vidimo se gore. Hvala vama, hvala lijepo. Eto, dragi naši, vrijeme je da vas pozdravimo i nakon ovog razgovora možete i danas na Pobrežje, jer OPG Knez radi cijelu godinu, kako ste čuli. Osim što je puno događanja u povijesnoj jezgri, što uz noć muzeja koja nas očekuje večeras, a o kojoj ste već slušali, što uz festu Svetog Vlaha, o događanjima kojima ste također slušali, zanimljivo je i u lazaretima. Danas ćemo govoriti nešto više o projektu čitaonice. Ondje naša gošća je Zrinka Lucijanović iz Dubrovačke Baštine. Dobrodošlica u naš program. Hvala lijepa, dobar dan svima. Evo, dakle, čitaonica u lazaretima, nadamo se da će još više ljudi privući tamo. To je nekako i cilj, zar ne?
Apsolutno. Cilj nam je vratiti konačno naše sugrađane u lazaret i da to ne bude nešto što je sa strane. Pa imamo danas i sajam u tu svrhu, moram to napomenuti, jako smo svi uzbuđeni oko tog sajma. Dakle, čitaonica je jedan od sadržaja koji su određeni projektom Lazaret i Kreativna četvrt. Kroz projekt je nabavljena oprema za čitaonicu. Sad upravo nabavljamo iz donacija ustanova knjige, zato što smo tematski ograničeni na knjige koje obrađuju povijest Dubrovnika, Lazareta, povijest umjetnosti vezanu uz tu našu lokalnu povijest, nešto je hrvatske povijesti. I ona u principu već funkcionira u smislu da u njoj vježba Dječji zbor Dubrovnik, da smo već radili predavanja, tamo nam je bio i filmski festival Tišina volim u tim prostorima i tako. A počinje s radom čitateljski klub drugi tjedan. Sama čitaonica sa tim knjigama će se, kad se te knjige koje sad zaprimamo obrade, otvoriti u tom smislu, to ćemo vas naravno posebno i pozvati na to. Pripremamo predstavljanja knjiga, već smo imali neka predstavljanja knjiga i različite radionice. Mi smo imali radionice i predavanja iz povijesti za turističke vodiče u sklopu projekta Lazaret i Kreativna četvrt. Nastavit ćemo s tim, imamo jako dobru suradnju sa doktoricom Vesnom Mijović. I onda imamo nekakvu još drugu opremu s kojom ćemo raditi opet radionice 3D printanje koje smo već imali, tako ponavljamo, uspješne stvari kako bi optimalno iskoristili sve što smo ovim projektom dobili, ovu iznimno vrijednu opremu. Moram napomenuti da nam nakon Svetog Lahana počinju karnevalske radionice u suradnji sa našim projektnim partnerom udrugom DART, pa ćemo imati malu maškaratu jednu. Tako da je bogati taj karnevalski program. Drugi petak imamo izložbu koja će nam otkriti što nam krije pločnik ispred Svetog Vlaha. I onda krećemo dalje sa svim onim poznatim programima, pa do jazz festivala, izložbe japanske suvremene umjetnosti. Tako, bogat program ove godine. U svakom slučaju bit će vam uzbudljivo. Rekli ste da ste uzbuđeni i radi sajma. To je vraćan jedne stare tradicije u grad, o tome smo nešto već i zadnji put malo govorili. Yes, apsolutno. Strašno mi je drago da smo to uspjeli već odmah u prvoj godini kad su završena ta kopanja po lazaretima. I evo ga, štandovi su na mjestu. Pozivamo naše sugrađane da povire, ponuda je bogata. Biće za svakoga po nešto. I što se vama čini od ponude? Pa ponuda je prava sajamska, ja to jako volim, tako da ja nisam uopće mjerodavna. Tako da ima svega, ima košara, ima drvene robe, ima nekakve prirodne kozmetike, bit će nekih prehrambenih proizvoda, svega. Kad govorimo, evo da zaključimo o čitaonici, kad bude otvorena mi ćemo biti obaviješteni, mi ćemo onda obavijestiti dalje. Dakle, to je jedan sadržaj kakav nam možda gradu upravo i fali. Pa da, to je u stvari dnevni boravak, dakle u njoj se spominjala se nekakva kavana, nije to nikakva kavana, tu su samo poslužni aparati već par mjeseci gdje možete kupiti tople i hladne napitke i nekako ima nešto, nekakva kroasana, nečega toga tipa. I možete sjesti, recimo roditelji koji dovode djecu na ples u Lazaret, ima jako puno djece koji u različitim plesnim studijima plešu u Lazaret, mogu sjesti, prolistati knjigu, nešto pročitati, popiti kavu. Uskoro će se moći prikopčati na Wi-Fi, to je sad nešto reguliramo u tom smislu, tako da mislim da je to jedno lijepo mjesto susreta, neobaveznog, dakle nije sad ko kad dođete u kafanu da morate nešto popiti, nego to jednostavno sjedite, čitate i uživate u lijepom ambijentu Lazareta. Eto, uhvatit ćemo se za ovo mjesto susreta, hvala na ovom susretu danas, pratit ćemo vas i dalje. Hvala vama, vidimo se. Ostanite, dragi gledatelji, i dalje uz našu emisiju Pretežno vedro. Mi nastojimo razgovorima rastirati oblake, izvući sunce. Između njih, hoće li nam to do kraja emisije uspjeti, ne znam, ali ćemo se potruditi. Još nas zanimljivih tema i gostiju očekuje do kraja. Budite uz nas. Umjetnost i kultura, pa onda još malo umjetnosti i kulture, pa onda malo ruralnog turizma, pa onda malo akcija u Lazaretima, nakon toga idemo na sport. Ali nećemo o onom sportskom dijelu u smislu igranja. Govorit ćemo malo o s ljubiteljima sporta, točnije Hajduka. Sa mnom su ovdje članovi društva prijatelja Hajduka, Mario Zvono i gospar Vedran Smokvina. Dobro nam došli i dobar dan. Dobar dan, pozdravljam. Evo, na samom početku, gospar Vedrane, društvo prijatelja Hajduka. O čemu se radi? Nekoliko riječi. Pa bit ću vrlo kratak. Društvo prijatelja Hajduka je udruga koja okuplja članove Hajduka. Izvodimo, u biti, skupljamo, izvodimo akcije, u biti, posjećujemo utakmice, organiziramo utakmice i slično.
onaj, Društvo prijatelja Hajduka u Dubrovniku. Osnovano je 5. travnja 57. godine. Tako imam podatak iz Dubrovačkog vjesnika, broj 340. Ne znam ko je bio tad predsjednik i tajnik, jer to, taj podatak nemam. Zatim imam podatak da je u Ošijemu 64. Također osnovano Društvo prijatelja Hajduka, predsjednik je bio Ivo Šimunović Barabić. Onda se 84. obnavlja Društvo prijatelja Hajduka u Dubrovniku i predsjednik je bio pokojni Agoš Kurbašvili, a tajnik je bio Jako Šabadin Rico. Poslije toga ponovo u ratu se gasi, jer je granata pogodila Jako u Butigu i uništila sve dokumente i slike. Tako ali prijatelji smo, Hajduka se naravno ne daje. Da, da. Onda smo na 1. veljače, znači poklapac sa sutrašnjom akcijom, osnovali, u stvari obnovili onaj ponovno društvo 99. godine dole u sportskoj dvorani i za predsjednik izabran Paško Barenica i tajnik Mario Lujo. Danas je predsjednik Đuro Butigan, drugo je sve ostalo isto. Osim u Dubrovniku, u Slanome 2007. također osnovano društvo, predsjednik je Ivo Radić, u Stonu 2 godine kasnije, 2009. također predsjednik je Matija Barkidžija i na Mljetu je 2015. osnovano, mislim da je predsjednik je Ivo Hajdić i tajnik Pero Matana. Osim ovom području našem u Županiji još djeluje društvo prijatelja Hajduka iz Ploča i Metkovića. Pa ima Hajduk puno prijatelja. Ima je cijelo cijeta, čak i Minkana. Što je i zaslužio. O tom ćemo nešto kasnije spomenuli. Ste sutrašnju akciju. Mario, kako se akcija radi? Što se događa? Tako je. Znači, sa ciljem povećanja broja članova, DPH Dubrovnik sutra organizira akciju učlanjivanja od 10 do 16 sati na prostoru ispred PMO centra u Vukovarskoj ulici. Sama akcija znači se odvija od 10 do 16, dok je poseban program od 1 do 2 sata kada nam iz Splita posebno za ovu priliku stiže klubska maskota Rico. Počašćeni smo iz razloga što je ovo prvi put da klubska maskota Rico dolazi u Dubrovnik, a osim Rica tu će biti mobilni tim odjela za članstvo Hajduka, te će svi oni koji se odluče sutra učlaniti u Hajduk imati priliku dobiti člansku iskaznicu na licu mjesta. Sama članarina godišnja iznosi 100 kuna za punoljetne osobe, a 50 kuna za maloljetne. Još da izdvojim vezano za sutrašnju akciju, osim dolaska Rica pripremili smo i program za naše najmlađe članove, za djecu, pa tako od 1 do 2 sata ćemo imati određeni, nazovimo ga, dječji kutak na javnom platovu ispred PMO centra. Bit će raznih igara za djecu, moći će se slikavati naravno sa Ricom, a osim toga će biti nagradna igra u kojoj će biti određene nagrade za naše također opet najmlađe članove. Vezano za druge aktivnosti, što se tiče akcije učlanjivanja, naši volonteri će biti na licu mjesta i osim učlanjivanja u Hajduk davat će informacije o drugim aktivnostima, to jest projektima koji se vežu uz Hajduk. Jedan od tih projekata je projekt otkupa dionica od strane navijača, odnosno članova Hajduka. Naši volonteri će davati informacije onima koji su zainteresirani za priključenje. To drugi projekt koji se veže uz Hajduk je Hajduk Family Club. Znači, Hajduk je organizirao klubski program vjernosti pri kojem članovi toga kluba imaju priliku kod Hajdukovih partnera trgovina ostvarivati pogodnosti kako za sebe, tako i za klub. Osim ovih aktivnosti, sutra će s nama biti i pripadnici navijačke grupe Torcida iz Splita, odnosno podružnice Torcida iz Mokošice, koji ove godine slave 70 godina postojanja, te će tom prigodom i oni izvršiti akciju članivanja u svoje redove. Ozbiljne su to obljetnice, 70 godina sigurno nije malo. Što je s onima koji sutra neće biti u mogućnosti doći na akciju, kako se učlaniti u klub, onako sa strane? Postoje razni načini.
oni koji možda žele odmah sutra dobiti člansku iskaznicu imaju priliku danas zajaviti recimo putem Facebook stranice DPH Dubrovnik, dati nam svoje podatke, dati novce nekome od svojih prijatelja, kolega koji će možda sutra biti na akciji, te na taj način dobiti člansku iskaznicu odmah sutra. U slučaju da to ne mogu, imaju priliku putem standardnih obrazaca koji se nalaze na internetu, to su obrasci na Hajduk.hr, na naš Hajduk.hr, te na taj način dobiti člansku iskaznicu putem pošte na vlastitu adresu. Ali svakako bolje sutra, obzirom da sutra sve ljubitelji Hajduka očekuje cijeli pravi program. Vedrane, ljubav prema Hajduku, Hajduk, da pitam, kako je Hajduk zaslužio toliki broj ljubitelja, toliki broj članova ovakvih udruženja? Slušaj, Hajduk je nešto posebno. Hajduk je nešto za što se živi i za što se umire. Ja konkretno, eto, skoro od rođenja sam Hajdukovac. Prvu utakmicu sam išao već 56. godine u Metkoviću, gledao Neretva Hajduk. Dalje sam ga pratio, čiji sam ono, tako reći, prohodao u stvari. Već sam išao na gostovanja sa 15 godina u Nikšiću, Titograd, ondašnji Beograd, tak sam doživio da nas gađaju onaj oni klipovima kukuruza, da nam iću da smo ustaše, i ovo sam 15 godina. Ovo svašta je to bilo. Bio sam veliki ustaša sa 15, to je čudno. Ko vas je vodio na prvu utakmicu? Na prvu utakmicu sad u Nikšić išao, vodio me pokojni doktor Jon, u stvari otac od ovoga današnjeg. Išlo s jednim Fićom, tako u poradku smo čak zalutali, pa smo na kraju mjesto Dubrovnik završili smo negdje u Crnogori, kad smo gledali more, kada smo vidjeli Boga. Ali dobro, nije to samo posjećivanje utakmica, tu je cijeli broj, ja vjerujem, gomila uspomena koja idu oko utakmica, nakon, prije, putovanja, druženja. Ma svakako, ja mislim, meni se to bili doživio, sad ću ispričati jednu stvar. Na prvu utakmicu sam trebao ići sa razredom, onda sam bio na pomorska škola, organizirali smo bili, prvu utakmicu igrao je Hajduk Partizan u Splitu, to je bila 65. godina, međutim, od uzbuđenja, ja sam dobio temperaturu i morao sam ostati doma. To je nezgodno. Čim je utakmica počela, meni je temperatura nestala. Naravno, to naravno, tako naravno, bude. To je tako bilo. Ta sam počeo pratiti stalno te utakmice i onda. Međutim, posebno bi ono u sjećanju 71. godina, kada je Hajduk poslije 16 godina osvojio prvo mjesto, festa protiv Olimpije u Splitu na Rivi, to je nešto neopisivo. Nažalost, malo toga je snimljeno, to je film koji bi trebao biti izvaredan. Ali ja pretpostavljam da je sve u sjećanju. Sve je to u sjećanju, svaki detalj. Posebne su to veze, je li tako? Mario, prvo sjećanje uz Hajduk, koja vas veže? Pa daleko u samo djetinjstvo, mislim, od malena. U našim krajima ovdje Hajduk je pojam i to se vezivalo odmah uz, ne znam, uz školu. Na dječjem igralištu se bilo predjeljenje, ili si za Hajduk ili si za druge, i s time nastalo. Prva utakmica je bila protiv Rome u Splitu i tad je ljubav prešla sve granice i ne pušta do danas, kako to već ide. I evo ga, sad ste i član i volonter i tako dalje. Mogli bi mi sad o ovim uspomenama i ljubavi prema Hajduku satima pričati, ja pretpostavljam, ali ajmo reći nekoliko riječi. Što znači biti član društva i volonter? Znači, Hajduk je od samih svojih početaka bio klub svojih članova, tako se od osnivanja, od 1912. godine, 1911. osnova, 1912. se spominju prvi članovi. Hajduk je klub svojih članova i sam čin pristupanja Hajduku znači puno više. To je opredjeljenje, to je stav, to je povlastica. Danas, odnosno 2019. klub je brojio 31.000 članova, što je u svjetskim razmjerima jako impresivna brojka. Ako se uzmu u obzir, na primjer, njemački klubovi, navodim njemački jer oni su u Njemačkoj zakonski određeno da članovi moraju biti, da članovi kluba imaju pravo upravljanja, te je to zakonski zaštićeno. Uzevši njih u obzir, Hajduk je bio među top 10 klubova u Bundesligi, što baš u svjetskim razmjerima, kažem, znači.
Dodatno zašto ovaj je važno i zašto je bitno biti član Hajduka je to što recimo od 2020. ove godine svaki prihod kluba vezan za članarine postaje namjenski prihod za izgradnju Hajdukovog parka. Pa tako članovi Hajduka drugi put u povijesti, prvi put to bilo, gospod Smokina će znat, 70. godina kad se gradio Poljud, članovi su bili dijelom te izgradnje, pomoći u materijalu, u novcima i slično. Tako sad 2020. sve članarine kluba postaju prihod namijenjen za izgradnju parka, izgradnju ovoga kampa. Dodatno još što bi rekao, iznos tih članarina u zadnjih 10 godina, odnosno 2011. godine do danas, koji je Hajduk dobio svojih članova direktno je preko 16 milijuna kuna, što je za naše pojmove izuzetno visok iznos za djelovanje. Ali dobro, to puno znači kad se zna gdje ti novci odu i kad je to upipljivo i onako vidljivo. Gospod Vedrane, donijeli ste, sasvim imamo prije nego završimo razgovor, moramo spomenuti ovu kolekciju Hajdukovih članskih iskaznica. O čemu se radi? Pa to je više moj hobi, osobni, skupljanje svih iskaznica, uglavnom su moje. Evo prva potiče iz 41. godine kad je izdana u Zagrebu, odbor u Zagrebu. Hajduk u Zagrebu, da. Jer su mislili članovi Zagreba da će Hajduk igra Hrvatsku ligu 41. godine, tako da su napravili karton iskaznice, međutim Hajduk se ugasio te godine, nije nastupao do 44. kad je obnovljen na Visu, tako je karton ostao prazan, nema nikakvih potvrda, ali je zanimljiv, jako zanimljiv. Sljedeća je fiskulturno društvo, to je odmah poslije rata, prva iskaznica poslije rata, mislim poslije Drugog svjetskog rata. Mislim da između ove dvije postoji još postoji jedna ona sportskog društva, a tu su stare iskaznice, tu su bile sa onim markicama, pa onda su bili pečati, pa sad imaju. Ja malo ćemo ih prelistati. To su bili kartoni. Ove već modernije. Kartoni, sad to je najmodernije, to su ove sad zadnje iskaznice koje je onaj. Eto, takvu jednu će dobiti novi članovi. Ja ću vam se puno zahvaliti na razgovoru. Hvala vam, vidimo se mi opet. Biće ovakvih sličnih akcija, ja pretpostavljam opet. A našim gledateljima, da ponovimo još jedan put, dakle sutra od 10 do 16 sati ispred PMU centra akcija je učlanjivanje Društva prijatelja Hajduka. Tako? Tako je. Eto, vidimo se tamo. Dođete i povećate broj članstva. Zadnjom temom u današnjoj emisiji, poštovani gledatelji, idemo u susret Festi Svetoga Vlaha. Naša gošća je Renata Roman Dobroslavić iz Dubrovačkog simfonijskog orkestra. Renata, dobro nam došla. Hvala vam lijepa i evo lijep pozdrav svim gledateljima Libertas televizije. Mi najavljujemo sutrašnji prigodni koncert koji ide u susret Festi, dakle Dubrovnik i Sveti Vlaho u riječi i glazbi. To je jedan tradicionalni koncert, o čemu se radi za one koji ne znaju. Tako je, dakle svake godine tradicionalno u susret Festi Svetoga Vlaha i Dana grada Dubrovnika Dubrovački simfonijski orkestar održi jedan koncert na kojem okupi dubrovačke glazbenike i na kojem izvodi prigodna djela u susret Festi. Pa tako i ove godine, točnije u subotu 1. veljače u crkvi Male Braće s početkom u 20 sati, bit će orkestar, bit će mješoviti zbor Libertas, klapa Raguza Vecchia, koncertom ravna Viktor Lenert, imamo dvije solistice, sopranisticu Paulinu Džapo i flautisticu Đivu Franetović-Kušelj. Naše sugrađanke, a zapravo naslov ovog koncerta jest Dubrovnik i Sveti Vlaho u riječi glazbi dubrovačkih autora. Dakle, bit će tu puno dubrovačkih skladatelja kao što su Đelo Jusić, Luka Surkočević, Krešimir Magdić, Jordan Kuničić, zatim Petar Ozgijan, Blagoje Bersa, Rade Daliveljo. Dakle, koncert u potpunosti posvećen dubrovačkoj glazbi, a isto tako Sebastian Vukosavić u ulozi naratora čitaće izbor iz tekstova Luka Paljetka i Davora Mojaša. Dakle, jedna lijepa priča koja obuhvaća i tekst i glazbu, dakle i riječi
i zvuk na koji se naši sugrađani uvijek rado odazovu. A zapravo posebnost ovog koncerta jest jedna lijepa izvedba dijela koje nemamo priliku često čuti. Dakle, riječ je o suiti koncertante za flautu i gudače Petra Ozgijana, koju će izvesti orkestar, odnosno njegovi gudači, i flautistica Đive Franetović-Kupšelj. Đive je naša sugrađanka, profesorica u muzičkoj školi, koja je zaista osvojila niz nagrada i priznanja i u Hrvatskoj i u inozemstvu. Našu glazbu je promovirala čak i u Sjedinjenim Američkim Državama. Zatim prošle godine dobitnice županijske nagrade za prethodnu godinu, zaista izuzetna glazbenica koja je često i surađivala s orkestrom, i izabrala je ovo djelo Petra Ozgijana, najprije zato što ga nemamo priliku često čuti, ali isto tako zato što ima posebnu poveznicu sa festom. Naime, obitelj Petra Ozgijana došla je u Dubrovnik 1922. godine iz Armenije, domovine Svetoga Vlaha, baš za vrijeme pokolja nad katoličkim stanovništvom. Obitelj je ostala ovdje. Prošle godine bila je 40 godina od smrti Petra Ozgijana, tako da zaista jedan sjajan trenutak za izvesti ovo djelo koje nemamo priliku često čuti. A zapravo je 59. u Dubrovniku prvi put izvedeno u Knežovom dvoru. Naš orkestar, maestro Anton Nanut, neki će se evo možda i sjećati tog trenutka, naravno u međuvremenu se izvodio, ali smatramo da je stvarno bio idealan moment ovaj baš sada za festu u Svetog Vlaha u crkvi Male Breče. Ono što je još važno napomenuti je činjenica da je koncert slobodan za sve naše sugrađane. Tako je, naravno, ovi prigodni koncerti uvijek su besplatni, tako da pozivamo naše sugrađane da nam se pridruže u subotu u 20 sati u crkvi Male Braće, slobodan ulaz. Uvijek znamo da su velike guže na ovim koncertima, tako da savjetujemo doći to prije da zauzeti mjesto u klupi. Ono što je isto lijepo naglasiti u ovoj prigodi je činjenica kako je orkestar uvijek tu kada se događaju ovako velike stvari u Dubrovniku kao što je to naša festa. Orkestar je vrlo važan dio tradicije našeg grada, to je točno, zar ne? Tako je, zapravo naša dužnost i jest najprije našim građanima pružati ovako lijepe događaje u nekakvim obljetnicama za feste, a pogotovo za festu Svetoga Vlaha. Također, naša je dužnost promovirati i njegovati kulturnu baštinu i promovirati dubrovačke hrvatske skladatelje. Uvijek kad su u pitanju ovakvi događaj nastojimo izvući ono što se nema čak priliku često čuti. Pa evo, kao što sam rekla, sve od Luke Surkočevića do Berse pa do Đela Jusića. Dakle, moramo to njegovati, moramo našim sugrađanima omogućiti zapravo da slušaju, da uživaju u toj baštini koju imamo. To na koncu jest cilj i strategija orkestra. Renata, ne sumnjam u dobar odaziv na koncert, ne samo zato što je ulazak slobodan, već zato što je doista sjajan program, lijepo složen. Puno hvala na ovoj najavi, veselimo se svim idućim projektima koje ćemo moći najavljivati, ja znamo da ih ima. Tako je, hvala vama lijepo na pozivu. Eto, dragi gledatelji, bližimo se kraju naše emisije, ostanite još malo s nama, ususret smo festi Svetoga Vlaha. I evo nas na kraju još jedne emisije Libertas televizije, pretežno vedro, doduše bilo nam je pretežno oblačno, ali ništa manje lijepo nego inače. Rekao sam da smo ususret festi Svetoga Vlaha, na kraju ove emisije najavljujemo našu sljedeću emisiju uživo, a to je u ponedjeljak od 10 sati i 30 minuta iz Ponze, pratimo u festu Svetog Vlaha procesiju, puno nam gosti dolazi, bit će jako lijepo, bit će svečano u našem programu, zato nas gledajte u ponedjeljak, hvala vam što ste danas bili s nama. Tako je, hvala vam što ste bili s nama, ostanite i dalje uz vašu Libertas televiziju, a Maro i Baro nam govore da je dosta za danas.